Prvi smo u skupini, idemo dalje, prvi cilj je ostvaren, idemo sad na drugi cilj koji je mnogo teži, zahtjevniji. Imamo 4 protivnika složena, imamo dva favorita za medalje i imamo 2 reprezentacije domaćina, a svaki domaćin je opasan. Dojmi su da je super, pobijedili smo 3 utakmice, napravili smo naše ciljeve. Odigrali smo dobro u obrani i u napadu i ništa, sad imamo sljedeću fazu u Beču i idemo dalje. Sad nas čeka malo teži dio, 4 utakmice u Beču, s kojeg već znamo 2 protivnika, Njemačku i Španjolsku. Još se čeka iz B skupine da vidimo ko će proći, ali mislim da će prvi protivnik biti Austrija. Tamo, ne znam, jednostavno moramo pratiti način igre kako smo igrali tu, pogotovo što se tiče obrane i Bjelorusije, gdje smo stvarno odigrali obranu da ljudi nisu imali rješenje, i ako budemo tako ušli u utakmice u Beču, mislim da ne bi trebalo biti problema. Vidjeli smo, kad igramo složno, kad igramo iznimno disciplinirano, kada se držimo dogovorene taktike, kad djelujemo kao tim, kada prevladava timski duh, onda puno stvari idu lakše. Pa vidite, znači, u atmosferovi kluda ovdje, svi su spremni za zanci i šalu, ali eto, kad je ozbiljno, onda je ozbiljno. Kad su utakmice, igra se maksimalno, daje se sve od sebe, pogotovo za one navijače koji su došli, jer jednostavno ne možeš sebi dopustiti da budeš loš i da iznevjeriš toliko broj ljudi koji je došao i koji je odlučilo te pomoći. I više nego kod kuće, mislim da je bilo nestvarno i tolika podrška i toliki fanatizam od navijača je stvarno nevjerojatno bio na ovim utakmicama.